Plasman hrvatskih proizvoda na kinesko tržište ima veliki potencijal. S druge strane, mnoge zemlje otvorenih ruku čekaju kineske investitore. Kako bi se gospodarska suradnja intenzivirala, Hrvatska gospodarska komora je organizirala poslovni forum u okviru kojeg su predstavnici hrvatskih i kineskih tvrtki imali priliku intenzivnije razgovarati o mogućnostima buduće suradnje. U očima proizvođača i trgovaca kinesko tržište često izgleda kao obećana zemlja, no ući na tržište koje pojedinim tvrtkama osigurava milijarde dolara zarade nije nimalo jednostavna stvar, no isto tako nije ni nemoguće. To najbolje zna Vitomir Lucić iz tvrtke Boost, koja upravo s ulaskom na kineska tržišta, ali i sa dolaskom kineskih investitora u Hrvatsku, ima iskustva. Za poslovanje s Kinom je možda najbitnije dobro se upoznati s njihovom kulturom, tradicijama, običajima, poslovnim procesima itd. I u samoj pripremi projekata, bez obzira da li će se raditi o proizvodima ili uslugama, naglasiti im u startu koje su stvari koje mogu dobiti, a koje su stvari koje će oni morati pričekati neko vrijeme duže nego u nekim drugim zemljama, ali onda ih treba izmotivirati sa dodatnim argumentima ili sa atraktivnošću investicije da ipak se odluče proći kroz sve ono što mi prolazimo na dnevnoj razini. Upravo u cilju povezivanja i boljeg upoznavanja tvrtki iz Kine i Hrvatske, Hrvatska gospodarska komora organizirala je poslovni forum u suradnji s predstavnicima pokrajine Zhejiang, gdje živi više od 54 milijuna ljudi. Na zagrebačkom skupu okupilo se oko 70 hrvatskih te 20 predstavnika kineskih kompanija. Trgovinska razmjena između Hrvatske i Kine prošle je godine iznosila 903 milijuna dolara i bilježi uzlazni trend. U Kinu je izvezeno roba u vrijednosti od 125,9 milijuna dolara, što je za 50% više u odnosu na 2016. Rezultate iz prvih šest mjeseci ove godine pokazuju značajan porast trgovinske razmjene. Pa prije svega, s obzirom da je kineska srednja klasa u neprestanom rastu, tu vidimo priliku za visoko kvalitetne hrvatske poljoprivredne proizvode i samim time interes za sudjelovanjem na njihovom sajmu koji se događa svake godine, iz godine u godinu sve veći sa hrvatske strane. Radi lakšeg ulaska hrvatskih tvrtki na kinesko tržište, kao i njihovog samog poslovanja na tom tržištu, otvoreno je predstavništvo Hrvatske gospodarske komore u Šangaju. Njegova je prvenstveno uloga davanje potpore hrvatskim tvrtkama, promidžba hrvatskog gospodarstva, turizma i inovacija, uspostavljanje i razvijanje poslovnih odnosa na hrvatskom i kineskom tržištu, kao i informiranje zainteresiranih strana o mogućnostima poslovanja u Hrvatskoj.